Delegati u Skupštini, njih 123, danas su izabrali članove gradskog odbora kao i predsjednika gradskog odbora Obrena Petrovića, koji je dobio jednoglasnu podršku. U svom obraćanju predsjednik je istakao da je pred novim rukovodstvom veliki posao kako bi se na izborima 2016. godine ostvario što bolji rezultat i kako bi SDS ponovo imao gradonačelnika iz svojih redova. U narednom periodu ću nastaviti ovu politiku koju smo do sada vodili, više ćemo posvetiti pažnju mjesnim odborima i sigurno kroz mjesne zajednice, kroz ovaj čitavu aktivnosti svih organa stranke, ja se nadam da ću postići dobre rezultate. Ono što sam obećao, znači da ćemo iduće godine pobijediti i da ćemo ponovo imati svoga gradonačelnika i svoj najveći broj odbornika u Skupštini grada. Obren Petrović je na mjestu predsjednika zamijenio Borisa Jerinića, koji je gradski odbor vodio od 2012. godine.